činjenica da je danas na vladi prihvaćen zaključak prihvaćanja okvira i smjernica plana provođenja revitalizacije Imunološkog zavoda, to je doista važan korak. Naime, proizvodnja virusnih cjepiva i djelatnost Imunološkog je od iznimne i strateške i gospodarske i javnozdravstvene važnosti za Republiku Hrvatsku. Godinama je Imunološki zavod bio zanemarivan. Bilo je zanemarivano nacionalno glavu u vidu matičnih sojeva virusa. Međutim, nadam se da je ovo prvi korak u revitalizaciji Imunološkog. Naporno smo teško radili, gotovo godinu dana i danas sam na vladi, ja mogu i to ponoviti, zahvaljujem svim svojim kolegama, ali isto tako svim drugim koji su radili na nalaženju načina i modaliteta revitalizacije Imunološkog. Ono što je bilo upitno, trebalo je razriješiti tu dualnost ustanova, dakle postojanje trgovačkog društva i javne ustanove kao tako. Našli smo i zaključili način da je najbolje prenijeti vlasništvo na Republiku Hrvatsku, ugasiti trgovačko društvo i sve ostale aktivnosti također preusmjeriti u javnu ustanovu Imunološki zavod. Nadalje, za pokretanje proizvodnje potrebno je razmišljati o izgradnji nove tvornice. Potpuno je jasno nakon zadnjih potresa u Zagrebu da to nije sadašnja lokacija, stoga smo se okrenuli u lokaciji u Breziju i to je ono što je iznimno važno. Kada je reč o financiranju, postoje različite opcije. Već sada u programiranju za sljedeći višegodišnji financijski okvir predvidjeli smo tu mogućnost, dakle evropski fondovi su nam na dispoziciji, isto tako neki institucionalni ulagači u Republici Hrvatskoj i različiti drugi strateški partneri. Ono što je iznimno važno i naglašavam, da će matični sojevi virusa ostati u vlasništvu Republike Hrvatske.